Svečana sjednica općinskog vijeća Velike Kladuše u povodu 23. februara dana općine Velika Kladuša održana je danas u gradskoj sportskoj dvorani. Osim vijećnika, svečanoj sjednici koja je i ove godine bila otvorena za javnost, prisustvovao je općinski načelnik Fikret Abdić i Zvanice, među kojima načelnici i predstavnici susjednih općina i gradova Republike Hrvatske, poslanici iz Velike Kladuše na višim nivoima vlasti, Elma Đogić, Mirvet Beganović i Rasim Kantarević, predstavnici javnog, privrednog, kulturnog i nevladinog sektora općine Velika Kladuša te građani. Svečana sjednica koja je održana u čast 76. godišnjice od prvog oslobađanja Velike Kladuše u Drugom svjetskom ratu otpočela je intoniranjem državne himne i nastupom mališana vrtića Lili sa pjesmom Kladušo grade. Predsjedavajući općinskog vijeća Fikret Bašić svečanom skupu održao je prigodan referat kojim je prisutne u dvorani proveo kroz najvažnije historijske događaje od prvog spominjanja Velike Kladuše do danas. Uputivši čestitku povodom Dana općine svim Kladušanima i Kladušankama, predsjedavajući Bašić je kazao da je ovaj dan najvažniji dan za Veliku Kladušu i njene građane, dan kada iskazujemo zahvalnost za sve ono što su nam ostavili naši preci, a što je temelj da zajedničkim snagama gradimo bolju budućnost za nas i naše buduće generacije. Danas obilježavamo 23. februar, dan općine Velika Kladuša, i mogli ste iz mog referata čuti da sam se dotakao daleke istorije Velike Kladuše koja seže čak do 1280. godine i sve na ovamo kroz austrougarski period, osmanski period, ova drugi svjetski rat i tako dalje. Naravno, poenta svega ovog što mi radimo i tog referata je bila da se ukaže na sve one dobre ili eventualno možda i loše osobine i da u budućnosti gradimo zajedničku budućnost zajedno, da pokušavamo na taj način izgraditi bolji ambijent za naredne naraštaje. Nakon obraćanja predsjedavajućeg vijeća obratio se i općinski načelnik Fikret Abdić, koji je sa govornice u gradskoj sportskoj dvorani poručio da se može pokrenuti privredni i svaki drugi razvoj općine Velika Kladuša. Izgradili smo i pokrenuli malu fabriku četaka, fabriku konfekcije, u kojoj bi posao trebalo dobiti oko 120 žena. Formirane su komunalije gradnja, otvorene su 3 polju apoteke i benzinska pumpa. Pripremljen je projekt reciklaže otpada. Istakao je Abdić. Da na ovom veličanstvenom skupu potvrdimo jednu izuzetno za ovaj kraj bitnu konstataciju i istovremeno da uputimo poruku sa ovog skupa svim građanima Velikokladuške općine, kojom ih pozivamo da prihvate dakle tu našu poruku. U tom smislu mislim da trebate imati ovu informaciju i da sa ovog skupa, sa ovom konstatacijom i ovom porukom krenemo u nove radne pobjede. Na kraju, ja svima vama ovdje prisutim i svim građanima općine Velika Kladuša čestitam ovaj naš veliki praznik. Hvala vam. Nakon ovih obraćanja uslijedilo je uručenje javnih priznanja općine Velika Kladuša, februarske nagrade, plakete i zahvalnice, a koje je općinsko vijeće dodijelilo zaslužnim pojedincima i sportskom kolektivu. Dobitnik februarske nagrade jednoglasnom odlukom vijeća ove godine je Slobodan Bobo Gračanin, koji je nagrađen za poseban lični doprinos u razvoju lokalne zajednice u oblasti sporta i humanitarnog rada. U njegovo ime priznanje je preuzela njegova sestra, a Gračanin se video porukom zahvalio na ovom priznanju. Čast i zadovoljstvo mi je da vas svi ovim putem pozdravim i kažem. Sretan dan općine Velika Kladuša 2018. Vijest o dodjeli mini februarske nagrade općine Velika Kladuša mi je veoma obradovalo, ali malo rastužilo. Obradovalo jer je prijatelj došao od mojih sugrađana i odluka da je jednoglasno donešena svi članova općinskog vijeća Velika Kladuša. Rastužila me jer mi je moje zdravstveno stanje nije dopustilo da to putuje iz Amerike i bude prisutan na svečanoj sjednici općinskog vijeća. Danas su uručene i 3 plakete i 4 zahvalnice. Plaketa općine Velika Kladuša uručena je Karate klubu Regeneracija, Safetu Ćordiću i Mirzetu Beganoviću, a zahvalnice Emirini Zandžić, Asimu Čauševiću, Arijani Dizdarević i Lejli Kudić.
Mirzet Beganović i Leila Kudić. Ovim putem se htio zahvaliti svima oni koji su me predložili za ovu nagradu, također komisiji koja je prihvatila te prijedloge, kao i općinskom vijeću, odnosno svim vijećnicima koji su glasali da ja dobijem ovu nagradu. Ova nagrada mi je posebno draga iz razloga što se radi pored sportskih rezultata i rezultate koje sam ostvario na naučnom doprinosu, tako da mi je ova nagrada, hajmo reći, motivacija za budućnost, tako da ako Bog da očekujem da će u budućnosti biti i boljih rezultata. Posebno zahvalnost dugujem svojoj poruci koje su mi, recimo, hajmo reći, oskušna daska u ovoj cijeloj priči, također i zahvalnost dugujem karate klubu Regeneracija, znači koja je u suštini na osnovu koji sam i dobio ovu nagradu, tako da su svi ovi pobrojani dio ove nagrade koju sam dobio. Prije svega ja želim da se zahvalim svima zbog nagrade, to mi baš puno znači. Ja sam inače Leila Kudić, treniram karate klub Regeneracija. Ove godine sam bila državni prvak, sve ukupno 3 puta sam bila državni prvak i ove godine sam osvojila 3. mjesto na Balkanskom prvenstvu u Turskoj, što mi jako puno znači za moju sportsku karijeru i za sve. Čestitke Kladušanima za dan općine iz gradske sportske dvorane uputili su i gosti, među kojima i gradonačelnik Slunja i predstavnik Karlovačke županije Jure Katić, koji je općini Velika Kladuša poželio put Evropske unije. Čestitku je uputio i načelnik općine Topusko, Ivica Kuzmić. Prije svega bih htio čestitati svim građanima i stanovnicima Velike Kladuše njihov dan općine u ime susjedne općine Topusko i svoje osobno ime. Svečanom skupu na početku sjednice obratila se i predsjednica organizacionog odbora za obilježavanje 23. februara Dana općine Edina Abdić-Pleho. Uspješno smo okončali svečanu sjednicu općinskog vijeća, u biti okosnicu programa za obilježavanje 23. februara Dana općine Velika Kladuša, i kao predsjednica organizacionog odbora imala sam priliku prije samog početka sjednice zahvaliti se svim udruženjima i pojedincima koji su oplemenili ovogodišnji program. Ono što nam slijedi dok ne završimo zvanično svoju ulogu i svoj zadatak jeste i malo nogometni međunarodni turnir koji je u organizaciji nogometnog kluba Krajišnik, koji će se održati u subotu i nedjelju s početkom u 9 sati. Stoga evo, pozivam građane da bez obzira što smo okončali svečanu sjednicu, da smo ostavili dan vikenda da završimo zajednički i u sportskom duhu obilježavanje dana naše općine. Pismenu čestitku u povodu Dana općine građanima i predstavnicima izvršne i zakonodavne vlasti općine Velika Kladuša između ostalih uputila je i Lidija Bradara, predsjedavajuća Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine.